Dobrodošli u Ekumenizam i religije. Često se govori o tome kako je mlade ljude sve teže zadržati u vjeri. Teško ih je motivirati da se aktivno uključe u vjersku zajednicu kojoj pripadaju, te da u njoj ostanu i nakon što postanu punoljetni počnu sami odlučivati kako će i gdje provoditi svoje vrijeme. Zato smo odlučili istražiti kakvu ponudu za mlade nude neke vjerske zajednice u Hrvatskoj i mogu li svojim primjerom potaknuti na promjene. U studiju pozdravljam gospođu Svjetlanu Mraz iz Saveza baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj. Dobro nam došli. Hvala. Pozdravljam i gospođu Boni Dučić iz Crkve Cjelovitog evanđelja. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo, kod vas ćemo ostati. Pa recite nam, kad mladi završe školu, kakva su vaša iskustva? Vi puno radite s mladima. Kakva je praksa u vašoj vjerskoj zajednici? Ostaju li mladi i dalje aktivni ili polako gube volju i odlaze iz nekakvog aktivnog, živog života zajednice? To je jako dobro pitanje. I mislim da svugdje na svijetu imaju taj problem da mladi ljudi su kušani odlaziti. Čak je jedna cijela knjiga napisana na toj temi. George Barna, on je poznati, bavi se sa marketing tržišta vjerskih zajednica u Americi, je napisao knjigu baš na toj temi i govorio je o tome da čak sa 7 godina djeca već odluče hoće li ostati u crkvi ili otići iz nje sa 18 godina kad su punoljetni. I to je zastrašujuća statistika. Ja sam pročitala tu knjigu prije nekoliko godina, ne više godina, i prije nekih 15 godina smo mi u crkvi počeli razviti svoju strategiju kako bi zadržali mlade ljude u crkvi. I mislim da smo dosta uspješni u tome. I jedna od stvari koje radimo je da mi uključimo svoju djecu, tineđere, u aktivnostima crkve, ajmo reći u služenju. Zato što na taj način oni dobiju osjećaj da je to njihova crkva, da oni pripadaju, da oni nama ne smetaju. Često mislim da je problem što dajemo tineđerima i djeci dojam da nam smetaju. Stalno ih guramo sa strane, pa ne, mi to možemo bolje, kvalitetnije. I mislim da je vrlo važno da ih uključimo, da skupa radimo, da ih treniramo, jer kome će naša crkva ostati? Vi zapravo imate dvostruko iskustvo, jer dolazite iz Amerike, pa imate iskustvo, a to američko, baš za usporedbu. Je li u Americi drugačiji trend? Amerika je široki pojam, ali pretpostavljam da imate jednu globalnu sliku. Pa mislim da nije, vrlo je to slično. I mislim da ovdje u Hrvatskoj puno smo mi naučili sa zapada, puno nam je ljudi došlo. Mislim da je dosta slično, ima i razlike možda, ali dosta je to slično. Da. Tko najviše motivira djecu? Vjerska zajednica ili obitelj? Je li obitelj ključna upravo u tome da potakne djecu, da budu aktivni u vjeri, ili ih više može motivirati sadržaj koji nudi vjerska zajednica? Da, odgoj, u stvari svaki odgoj kreće od obitelji. I to znamo. Pa tako i vjerski odgoj kreće od obitelji. I to je jako važno. Obitelj ima izuzetno važnu ulogu. I to je nešto što se dalje nadograđuje u vjerskoj zajednici. I jednostavno je jako bitno da se radi zajedno. I ja sad ne bih rekla tko ima veću ulogu. Mislim da je najbitnije da se radi zajedno, da se surađuje. Znači, obitelj i vjerska zajednica. Ali ono što je bitno u svemu tome, vjera se ne nasljeđuje. Vjera se stječe. Vjera se stvara kroz osobni odnos s Bogom. I to je znači, nije dovoljno da bi netko bio dio kršćanske obitelji, da bi ostao kršćanin, kao što nije ni dovoljno da bi neko bio od malena u nekoj vjerskoj zajednici, da bi bio stvaran dio te vjerske zajednice. Hoćete zapravo reći da je tradicija manje važna u odnosu na življenu vjeru? Jer mi često se pozivamo na našu kršćansku tradiciju.
Pa ne na tom tragu negdje. Znači, da, važno je ono sve dobro što imamo u tradiciji. Važan je dobar primjer. Jako je važno što djeca vide u obitelji i od drugih njima važnih odraslih. To je izuzetno važno. Oni tu mogu biti, i mladi mogu biti motivirani za vjeru, ili ako vide da je vjera nekakva površna, prigodničarska, samo oni ne vole površne stvari. Nama se nekad čini da su mladi ljudi površni, ali nije istina. Oni vole vidjeti življeno, stvarno. I ono što je njima bitno, ako u obitelji i od drugih odraslih, kako oni vide da se o vjeri priča, da se čak i biblijski redci izgovaraju, molitve izgovaraju, ali ako to nema života u svakodnevici, to njih onda odbija. I znači, to je ta kombinacija. Znači, kad govorimo o živoj vjeri, tu je dio tradicije, dio primjera, ali nije to ključno. Nego ključno je stvaran primjer žive vjere u praktičnom svakodnevnom životu, a to se u obitelji najbolje vidi. I sami ste rekli da možda ne shvaćamo dovoljno ozbiljno mlade ljude, a često im se obraćamo deklarativno i dekorativno. I stavljamo ih u nekakav, možda, evo, u neku skupinu, kad odjednom odrasteš, ti ćeš nešto shvatiti, sad još uvijek to ne... Koliko smo tu u krivu? Pa postoji ta poznata izjava, mladi su naša budućnost. Pa se onda to i u crkve uvuče, mladi su buduća crkva. To je krivi pogled. Mladi su naša sadašnjost, oni su ovdje sada, mladi su sadašnjost crkve. I ja to čak ne bi govorila o nekakvom da mi njima trebamo nekakvu ravnopravnu ulogu dati, nego trebamo im dati onu ulogu koja njima pripada. Mladima treba dati prostor. A dati im prostor možemo jedino ako ih poznamo, ako ih razumijemo. I kad kažemo mladi, nije to mladi i sad smo sve riješili. Znate onu izjavu, volim sve što vole mladi. Mladi su jako različiti. Imamo različite skupine i zato jako je bitan pristup pojedincu kad govorimo o mladima. Čuti, vidjeti, razumjeti kako oni razmišljaju, koje su njihove potrebe. I tek tada možemo im davati prostor. Davati im prostor sukladno njihovim darovima, njihovim talentima, ali davati im prostor, baš i ovo što je Boni rekla na početku, davati im prostor da se uključe, da služe, da su oni dio toga. Znači, kako u crkvi, tako i inače u društvu. Ako oni ne dobiju svoj prostor da sudjeluju, onda ostajemo na tom dekorativnom. Evo, stavili smo se, baš mi je zgodan taj izraz, dekorativno, kao da nam služe za dekoraciju. Lijepo je, imamo mlade u crkvi. Ne, oni moraju imati svoj prostor. Evo, konkretno što u Baptističkoj crkvi, u Savezu baptističkih crkava u Republici Hrvatskoj, a onda i u svakoj crkvi prema lokalnim mjestima, što se konkretno radi za mlade? Pa rad s mladima je izuzetno važan od uvijek u baptističkim crkvama. Evo, baš sam čitala nedavno, prije 100-tinjak godina je postojalo baptističko omladinsko udruženje. I svaka lokalna crkva je to imala. Znači, danas isto gdje god u baptističkoj crkvi imate i najmanju skupinu mladih ljudi, nastoji se organizirati nekakav rad. To su uglavnom tjedna događanja, znači u mjesnim crkvama, tjedni susreti mladih na kojima oni proučavaju Bibliju, razgovaraju o različitim aktualnim temama, gdje se druže, gdje se povezuju, gdje proslavljaju Gospodina kroz pjesmu baš na njima specifičan način. Zatim, tu je nešto što je izuzetno važno, da se s mladima radi s pojedincima, da se brine o njima, da im se da prilika za osobne razgovore. Znači, to ne mora biti pastor koji se bavi sa svakim pojedinim mladim, pa čak ni ljudi koji su službeno zaduženi za rad s mladima, nego zreli vjernici koji odvajaju svoje vrijeme za neku vrstu mentoringa, za neku vrstu dušobrižništva. Na tome se radi. Susreti za mlade koji se organiziraju baš puno tijekom cijele godine. Znači, na nivou Hrvatske različite mjesne crkve organiziraju i dolaze mladi i iz drugih crkava. Znači, to su stvari koje su jako bitne. Različita sportska druženja, ali gdje je uvijek bitan i taj duhovni moment u toj priči.
Vi također imate tijekom godine puno susreta s mladima. Mladi su vam u fokusu, imate i glazbenih nastupa i na taj način se izražavate zapravo možda i nekako bliže mladima surađujete s njima preko glazbe. Pa da, imamo omladinski bend u crkvi. Oni služe, imamo bogoslužje nedjeljom i srijedom. I srijedom uvijek omladinski bend služi. Odlični su, baš su osvježenje. I vole i oni vani nastupati kad imaju priliku. A također pa imamo svakakve aktivnosti, su ko zimski kamp, ljetni kamp, seminare za mlade uvijek na jesen, na proljeće, onda pokušavamo opet imati nekakve aktivnosti za njih, druženje subotom i tak treba se baviti s njima. Gledajući na nekakvu cjelokupnu sliku u našem društvu, pa i u globalnom društvu u cijelom svijetu, danas su sve institucije, pa tako i crkve, vode zapravo nekako brigu, da ne kažem borbu, upravo s tim da ponude sadržaj koji je paralelan onome što mladi imaju na društvenim mrežama. Jer ti sadržaji vrlo često znaju biti ne uvijek baš dobri i zapravo nekad i mlade odvode na nekakve druge prostore gdje možda i nisu tako poticajni. Pa kako s tim vodite borbu? To je dobro pitanje, zato što ja se isto borim. Imam, evo kako mladi kažu, imam love-hate relationship sa društvenim mrežama, zato što da, mogu biti jako veliko dobro, mogu biti jako veliko zlo. To je slično zapravo, baš sam o tome razmišljala, slično je kao glazba u 80-ima kad je počelo biti jako popularna rock glazba. I u crkvama u 80-ima su imali jako veliku borbu sa kršćanskim rockom. Bilo je heavy metal i takve, ne znam, sve žanre rock glazbe i govorili su da je to jako loše. Međutim, u isto vrijeme su bili bendovi, kršćanski bendovi, gdje su mladi ljudi naravno odlazili na te koncerte heavy metala i to, kršćanski heavy metal. I tu je jako puno mladih ljudi se obratilo. I to mi je jako slično kao naše društvene mreže danas. Mogu biti dobro, mogu i biti zlo. I tu imamo jako veliku priliku preko društvenih mreža pozvati mlade ljude, raditi dobar sadržaj za njih, jer oni su svi na društvenim mrežima. Naš omladinski sastanak bez izlike, mi smo na TikToku, Instagramu, Facebooku, dobro, mladi baš nisu na Facebooku, ali njihovi roditelji su na Facebooku, na YouTubeu, Snapchat. Uvijek kad šaljem najave, pokušavam zaista pokriti široki spektar, jer ako nisu na TikToku, onda su na Instagramu, ako nisu na Instagramu, na Snapchatu su... Informacije će u svakom slučaju na neki način doći do njih. Tako je, u WhatsApp isto. Treba to iskoristiti. Je li pandemija, odnosno situacija koju smo imali prije, do nedavno zapravo, gdje su većina vjerskih zajednica svoje sadržaje, pa i bogoslužje upravo emitirala putem interneta, putem weba, putem Facebooka, putem nekih drugih mreža, pokazali da mogu biti to što ste rekli dobra prilika. Znači da ne možemo sve i ne smijemo gledati kroz neku lošu prizmu, nego da to upravo bude šansa za djelovanje. Pa da, trebamo to tako. Ja vjerujem da je. Tu smo i mi kod crkve, vjerujem, barem u Zagrebu, koliko sam vidjela, tu crkve koje nisu bili prisutni na društvenim mrežima su postali prisutni jer je bilo jedini način zapravo služiti za vrijeme lockdowna i to. Vjerujem, da. Da, trebamo iskoristiti sve što imamo, sve što možemo. Da. Kakva je situacija kod baptista? Vjerojatno ste isto tako kao i sve druge zajednice koristile upravo i internet i društvene mreže za zapravo prikazivanje svih sadržaja. Kakvi su se pokazali rezultati tog razdoblja lockdowna i sveg onog što nas je nedavno zateklo?
Pa neke crkve su po prvi puta se odvažile, znači ući u ta online izravno prikazivanje i tako. Prije se možda malo zaziralo pa ne mora sve biti javno ili da se potakne ljudi da dođu jer kod nas je uvijek se potiče, to nije samo bitan onaj sadržaj koji se ponudi, jako je bitno zajedništvo. Naravno da je bitno zajedništvo koje se ne može online tako ostvariti. Međutim, imamo u stvari iznenađujuće dobar feedback na te stvari. Mnoge crkve su sad ostale aktivne online i ima puno ljudi, ima ljudi novih koji dolaze. Ljudi su u potrazi, ljudi traže evanđelje, ljudi traže smisao u životu. I iznenađujuće pojave nam se u crkvi i onda dođu u živo. Kažu, mi smo vas pronašli. Mladi ljudi baš u vrijeme pandemije dolaze i kažu nakon toga cijele obitelji. Bila sam u potrazi, bila sam očajna, surfala sam u nešto, upisala je smisao života, ne znam, nekakvu takvu temu i evo, naišla sam na vaše bogoštovlje. I tu sam sve više. Tako da, baš ta... Iznenađujuće je koliko ljudi u stvari koji na neki način prvo žele ostati u anonimnosti svog prostora, u sigurnom prostoru, znači u svojoj sobi, surfaju, traže. Kada nađu ono što im djeluje prihvatljivo, dođu i u zajedništvo. Ne ostanu samo iza tog ekrana, odvaže se. Tako da baš dobre iskustva imamo što se toga tiče. Evo, ljeto nam je pred vratima, a s njim i kampovi za mlade. Vi također organizirate kao zajednica kampo već dugi niz godina kampove za mlade i okupljate zaista lijep broj mladih ljudi. Sigurno ste, s obzirom da radite dugi niz godina s tim mladim ljudima, čuli njihove komentare, možda i primjedbe, možda i dobre i loše. Pa zašto su ti kampovi možda najbolji način da okupe mladi? Pa ja radim već više od 30 godina organizacija kampova za mlade i nekako smo se najviše fokusirali na tinejdžere sad, ovi kampovi u koje sam ja uključena. I bio je jedan period kad sam ja mislila pa to je nekakva prošlost, jer sad toliko toga ima, baš kad uzmete svu tu tehnologiju i tako, a mi njih povedemo na otok, u malo mjesto, pored mora i ne možemo imati svu tu tehnologiju. Neke stvari koje možemo namjerno ju ostavimo po strani. Ta prednost kampova je u tome što mi njih mičemo, odnosno oni sami biraju maknuti se iz njihovog svakodnevnog okruženja, od onih stvari koji im inače odvlače pažnju, od onoga ne samo negativnih, možda i pozitivnih, ali onih stvari da budu oni, da se maknu od svih tih mogućih ekrana koje imaju. Imaju oni svoje mobitele, mi ih nikada ne oduzimamo na kampu, ali toliko brzo im ne trebaju. Tu je društvo, tu je poticajan program, tu je svakodnevna izloženost riječi Božjoj na jedan kreativan način, na specifičan način. Oni uživaju u tim kampovima. Neke čak roditelji normalno pošalju i predlože i onda bude onu zadnju večer. Ja sam došao na kamp zato što sam morao, ali ja jedva čekam da se prijavim za sljedeći. Mislim, zaista mladi imaju veliku potrebu za tim. Oni tu nađu svoje prijatelje za cijeli život, ali to su jako zdravi temelji za prijateljstvo. Jer sve se to temelji i na kršćanskim vrijednostima, na onome što su oni tamo doživjeli. I sad oni odu po cijeloj Hrvatskoj kad se raziđu. Ali ta prijateljstva ostaju, ta dubina. I ponekad mladi kažu pa zašto ne mogu uvijek biti tako blizu Bogu kao što je na kampu? I onda, kažem, to je predivno da tu osjećaš posebnu blizinu, ali život, kao što nije život godišnji odmor, život nije kamp. A kako to zadržati tijekom ostatka godine? Baš to je. Jako je bitno kontinuirano raditi cijele godine. I iskoristiti to, taj žar koji su dobili, taj poticaj koji su dobili, povezati se. I tu veliku ulogu igraju ljudi koji rade na kampovima, voditelji, animatori, koji ostaju s njima u kontaktu. I mladi strašno prepoznaju. Znate, mi mislimo da njima ne trebaju odrasli. Ne, njima trebaju odrasli. Sad govorimo o tinejdžerima, znači. Tinejdžerima, oni žele u svom životu odrasle koji su im skazali povjerenje, koji ih vide,
koji ih čuju, koji su ovdje za njih. I oni kažu, ajme ljudi, jer to su uglavnom volonteri. Vi ste svoj godišnji odmor iskoristili za nas. I to je njima ono što smo pričali primjer. To je njima primjer kršćanske ljubavi, kršćanske predanosti. I oni tim ljudima vjeruju. I oni žele od tih ljudi čuti. I ti ljudi, ako nastave s njima komunicirati, jer tu je jedna, program je jedna stvar, ali osobni odnosi su ključni. Vaše iskustvo s kampovima, pretpostavljam da slično dijelite. Vrlo slično radimo. Mislim, ja mogu govoriti iz svog iskustva jer ja sam odrasla u kršćanskoj obitelji. Moj tata je isto pastor u Americi. I znam za sebe koliko su meni značili kampovi. I mislim da moje iskustvo iz djetinjstva je meni veliki prednost u radu sa mladima. Jer jako se dobro sjećam što je meni to značilo u tineđerstvu i pokušavam se prisjetiti i kako je meni bilo i sjećam se točno taj osjećaj. Ajme na kampu, ja sam 100% predana Bogu, samo želim Boga, ne želim više one stvari, te loše stvari i to. I čovjek se vraća doma, isto kao što se mladi žale, joj kako ne mogu ostati, baš sam imala razgovor s jednim dečkom na zimskom kampu. Ja neću više niti izlaziti na molitvu, neću više niti se potruditi, svake godine dođem, svake godine donesem nekakve dobre odluke, dođem doma i ja ne živim to što sam odlučio na kampu. I ja kažem tom dečku, ali znaš da je to normalno, to je normalno, nemoj sebe osuđivati. Ali svake godine kad doneseš te odluke, odeš doma i odeš unazad malo manje svake godine. I ipak je tu napredak. Samo se treba gurat naprijed, samo treba ponovo i ponovo donijeti tu odluku. Kad tad ćeš ti uspjeti u tome. Mladi mogu biti vrlo kritični prema sebi i samo treba njih puno ohrabriti, puno s njima graditi odnosi i povjerenje, kako je Svjetlana rekla. Dakle, evo, dali smo puno poruka danas tijekom emisije mladima. Želite im još nešto poručiti prije ove ljetne stanke? Sad dolaze školski praznici, oni će skrenuti svak svojim putem, pa ovi koji ne idu u kampove, što ćete im poručiti? Zanimljivo je to. Što poručiti svim mladima koji su različiti? Ja bih im poručila da dopuste sebi da budu ono tko jesu. Da možda će sada biti, neće toliko biti izloženi onom nekom društvu koje vrši na neki način pritisak na to da budemo u uniformi, da budemo takvi, da se svidimo nekome. Hajde, dopustite si da budete oni tko jeste. Istražite malo. Odvažite se možda malo staviti ekrane po strani, možda neku knjigu pogledati, možda porazgovarati, možda pogledati one ljude koji se nalaze u njihovim kućama, u njihovim obiteljima. Tko zna, možda netko i od njih ima nešto zanimljivo za reći. A za usput onda, ako govorimo o mladima, moramo i roditeljima. Da nađemo vrijeme jedni za druge, jer ta komunikacija je najvažnija. Evo i s tom mišlju ćemo završiti današnju emisiju. Hvala vam najljepša na sudjelovanju, na gostovanju, na vašim razmišljanjima koja su vrlo poticajna, ne samo za mlade, nego i za odrasle. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bila je ovo posljednja emisija prije ljetne stanke. Ponovno smo zajedno na jesen. Do tada ostanite dalje uz program Hrvatske televizije.